Dobar dan. Evo ja ću sasvim kratko, možda malo konkretnije o mirovinama, po ne znam koji put, ali nećemo se mi umoriti govoriti o mirovinama. Ne bih previše sa brojkama, ali sa brojkama ću ipak početi. Dakle, trenutno mi imamo 1.227.000 umirovljenika. Prosječna mirovina prema najnovijim podacima je nešto veća od 550 eura. Medijalna mirovina nešto veća od 500 eura. Pritom, prosječna zadnja zabilježena neto plaća u Hrvatskoj je 1.315 eura. Nisam trebao navoditi te podatke da bismo shvatili ili znali da su mirovine apsolutno preniske. Da je, dakle, ovako stanje sa mirovinama naprosto neodrživo. To da su one preniske možemo, naravno, vidjeti iz još jednog kuta gledanja koji možda nije tako često na našim javnim razgovorima o mirovinama, ali mislim da ga je vrlo korisno spomenuti. Ukupni trošak mirovina iz prvog mirovinskog stupa, dakle, ukupni trošak svih mirovinskih davanja koje će isplatiti HZMO u ovoj godini, iznosi po prilici 8,35 milijardi eura. To je spletom okolnosti, ali doslovce točno 10% našeg projiciranog BDP-a. Dakle, mi za mirovine izdvajamo 10% BDP-a. Taj podatak o BDP-u od 83,5 milijarde eura je zapravo se da implicitno iščitati iz dokumenata koje je vlada pripremila za rebalans ovog proračuna. 10% BDP-a je dosta niže nego što je prosjek u Europskoj uniji. Prosjek u Europskoj uniji je nešto veći od 11, ja mislim čak 11,5, a nerijetke su zemlje koje izdvajaju i dosta veći postotak BDP-a za mirovine. Evo, to je nekakva globalna slika. Ono što je loše po našem mišljenju u svim ovim našim javnim raspravama o mirovinama je da se, dakle, one svode na tri stvari koje mi ocjenjujemo krajnje negativnima. Prvo je ono što se događa prije svakih izbora, a sad vidimo sve češće, pa čak i ovdje u parlamentu, a svodi se na apsolutno nerealna i nerazumna obećanja i licitacije oko toga tko je obećao i tko će osigurati da prosječne mirovine budu, ne znam, 70 ili 60 ili koliko već posto neto plaće. Ja bih ovdje sad naprosto jasno htio dati do znanja i objasniti zašto je to nemoguće. To je zaista nemoguće. Dakle, ako bismo htjeli da prosječna mirovina iznosi ne 70, nego 60% neto plaće, tada trošak svih mirovina ne bi bio 8,3 milijardi eura, nego 11,6. Dakle, povrh sadašnje 4 milijarde koje izdvajamo iz proračuna, morale bi izdvajati još novih 3,5, ukupno 7,5. Na proračun težak svega 33,5 milijarde eura. Dakle, apsolutno je nerazumno i neodgovorno licitirati sa postocima koji su neostvarivi. Ja bih još jedan podatak htio možda još jednom osvijestiti. Samo jedan postotni poen povećanja mirovina. Samo jedan postotni poen povećanja mirovina. Onaj mali postotni poen koji svaki pojedini umirovljenik teško da će uopće i osjetiti. On košta na godišnjoj razini preko 80 milijuna eura. Dakle, poigravati se tako sa olako, sa obećanjima o podizanjima mirovine, naprosto nije odgovorno, a ja bih rekao čak da je cinično. Druga stvar koja je naprosto u našem javnom prostoru prisutna nekako na drugom polu su zapravo licitacije oko formule za usklađivanje mirovina. Ali usklađivanje mirovina je zapravo nešto što je instrument koji služi da se mirovine ne obezvrijeđuju s vremenom. To je instrument koji služi da se mirovine ne istope u inflaciji. To nije instrument koji služi da se opća razina mirovine poveća. I tako, dakle, mi mislimo da su ove sve debate oko toga koja formula, a jučer je premijer Plenković govorio o tome, koja formula za usklađenje mirovina treba biti primijenjena. Da li težinski prosjek rasta plaća, rasta cijena 70, 30 ili 85, 15 ili što god, to neće riješiti problem. Sve u svemu. Ono za što se mi zalažemo i dosljedno, i već dugo vremena, je potreba, a ja mislim i mogućnost, sada i mogućnost, da mirovine povećamo sistemski. Da mirovine koje su određene prema zakonu o mirovinskom osiguranju, dakle, stavimo u momentu na stranu sve one koje su određene po posebnim propisima,
Mirovine koje su određene po zakonu o mirovinskom osiguranju, da ih povećamo sistemski. Da ih povećamo sistemski i to tako da nam zapravo mjera tog povećanja ili visina tog povećanja bude iskazana ne u terminima prosječne mirovine, jer taj podatak o prosječnoj mirovini ne znači ništa. Pazite, u prosječnim mirovinama su i obiteljske, i invalidske, i svakakva druga davanja. Pravi indikator sustava je mirovina, puna starosna mirovina za ono koje je otišao u mirovinu ne prijevremenu, nego u dobi koju određuje zakon. I dakle, ta skupina, taj pul osiguranika zapravo nam treba biti indikator i, tako da kažem, benchmark o tome što zapravo hoćemo i što zapravo možemo s mirovinom učiniti. Ono što smatramo da možemo učiniti je da mirovine treba i može se povećati u nekom razumnom periodu za 10% poena. Naravno, nipošto odjednom i nipošto odmah, model za koji smo se zalagali, je zapravo otprilike na razini 2% godišnje povrh, i to je važno naglasiti, povrh redovitih usklađivanja. Formula kojom to možemo napraviti ili puki mehanizam kojim to možemo napraviti je da u svakom polugodištu, kad mirovine onako podvrgavamo periodičnim zakonskim usklađenjima, taj postotak usklađenja podignemo još za 1% poen. To je ono što mislimo da je moguće napraviti, a jednako tako što mislimo da je potrebno napraviti. Sva druga obećanja koja nude lagane, brze i velike promjene i velika poboljšanja za kompletnu mirovinsku populaciju nisu ozbiljna, nisu održiva i zapravo sa ovog mjesta poručujemo svima da bi trebalo prestati na neodgovoran način razgovarati o mirovinama, nego da nam je svima zajedno zadaća da zaista opću razinu mirovina podignemo do bar jednog granica dostojanstva i da počnemo jedan put smanjivati nejednakosti u ovom društvu koji još uvijek zapravo samo raste. Evo, zahvaljujem.